U Kanfanaru, 15 km od Rovinja, smjestila se najsuvremenija tvornica za preradu duhana u ovom dijelu Europe. Odlikuje se modernom arhitekturom i najnovijim tehničkim dostignućima u procesu proizvodnje. Međutim, u tvornici duhana Rovinj nastavlja se tradicija začeta prije 140 godina, kada su rovinjske tabakine počele proizvoditi cigare za austrougarske mornaričke časnike. Od duhana sve počne. Upravo je 140. godišnjica postojanja tvornice duhana Rovinj bila povod da se novinarima iz čitave regije omogući pogled iza kulisa najsuvremenije tvornice duhana u regiji. Godišnji kapacitet tvornice je 20 milijardi cigareta, koji se po potrebi može povećati na 35 milijardi. Tvornica predstavlja posljednju riječ tehnologije, koja se primjerice odlikuje dvostrukim linijskim unosom, automatiziranom pohranom rezanog duhana te integriranim informacijskim sustavom. Novinari su imali priliku pratiti proizvodni proces brendova poput Ronhilla, Yorka i Waltera Wolfa, od listova duhana pa do gotovog proizvoda. Danas je tvornica duhana Rovinj jedna od najsnažnijih hrvatskih proizvodnih kompanija. S prodajom od više od 12 milijardi cigareta, godišnji ostvari prihod veći od 1,8 milijardi kuna. S više od 60% prodaje ostvarene u izvozu, TDR se svrstava među vodeće hrvatske izvoznike i proizvođače cigareta u jugoistočnoj Europi. Kao što vidite, na tržištu Hrvatske TDR je lider sa dominantnim udjelom od preko 70% tržišnog udjela. Na tržištu Bosne i Hercegovine također lider, dakle prva kompanija po tržišnom udjelu koji iznosi oko 33%. I na ostalim tržištima manji tržišni udjeli, Crna Gora 15%, Kosovo 8% i Srbija 8%, Makedonija 7% i Slovenija 4%. Dakle, u ukupnosti svaki četvrti potrošač cigareta u regiji puši cigarete TDR. Tvornica duhana Rovinj svoje proizvode plasira u 15 zemalja. Osim u regiju, svoje proizvode izvozi u Njemačku, Španjolsku, Češku, Italiju, Austriju, Ujedinjene Arapske Emirate, Rusiju i Iran. Ove godine poslovanje širi na tržište Bugarske, na kojem će biti prisutna brendovima Ronhill i York. To je inače tržište koje je nekakav prirodan odabir s obzirom da je naslonjeno na tržište regija, pripada Europskoj uniji, međutim i zanimljivo tržište zbog svoje veličine, 8 milijuna stanovnika, oko 16 milijardi komada cigareta, preko 200 milijuna eura prihoda industrije na tom tržištu. Najjači adut tvornice duhana Rovinj bez sumnje je brend Ronhill. Naime, on se od svog nastanka 1979. godine nametnuo kao uvjerljivi lider među cigaretnim brendovima u Hrvatskoj. Danas se pojavljuje u 13 ekstenzija i prisutan je na 13 tržišta. Među 5 najsnažnijih cigaretnih brendova u Hrvatskoj prema istraživanju agencije GfK nalaze se još 2 TDR-ova brenda, Walter Wolf i Filter 160. Povodom 140. godišnjice osnutka, TDR je odlučio svojim potrošačima priuštiti limitirane edicije svojih najjačih brendova. 2 limitirane edicije Ronhill Prestige, Ronhill White u crnom izdanju i Ronhill Super Light u bijelom izdanju. Naš drugi najvažniji brend Walter Wolf dobio je također 2 limitirane edicije u Light ekstenziji, u Full Flavor ekstenziji. Moja priča je stara 140 godina, ali se priča tisućljećima. Ovo je priča o ljudima, biljci i strojevima. Duga tradicija, inovativni proizvodi i vodeća pozicija na tržištima regije standardi su po kojima se već desetljećima mjere svi zaposlenici tvornice duhana Rovinj. Ja bih rekao 140 godina tradicije i uspjeha u koji su utkali svoje znanje mnoge generacije zaposlenika ove kompanije, a koji za nas koji danas upravljamo kompanijom predstavlja svaku obavezu da nastavimo sa uspješnosti i sa razvojem i rastom te kompanije.